170 eura bruto, ukupni rast minimalne bruto plaće u 8 godina, time raste za 130%. I od prošle godine, odnosno ove na iduću godinu, za 15% plus kompenzacijske mjere putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje za poslodavce koji imaju one zaposlenike koji primaju minimalnu plaću. S obzirom da smo sve ove teme dosta dobro elaborirali na samoj sjednici, dopustite me da se osvrnem na ovu temu koja okupira hrvatsku javnost, a riječ je o slanju hrvatskih vojnika izvan Hrvatske i u svjetlu najave predsjednika Hrvatskoga sabora jutros da su u Hrvatskom saboru procijenili da će se glasati o cijelom paketu prijedloga vlade o sudjelovanju pripadnika oružanih snaga u operacijama, misijama, aktivnostima Ujedinjenih naroda, Europske unije i NATO-a, dakle ukupno 13 prijedloga kada se za to steknu uvjeti. Prije svega želim reći da podržavam ovakvu procjenu i odluku predsjednika Hrvatskoga sabora, jer je iz javne rasprave do sada sasvim jasno da je zbog manipulacija, dezinformacija, laži koje je generirao, plasirao Milanović i koje je nekritički prihvatio dio opozicije, a nažalost su imali takav odjek u javnom prostoru, većina hrvatskoga naroda i svih koji sudjeluju u ovoj javnoj raspravi ostala nedovoljno informirana o jednostavnim, provjerljivim i istinitim činjenicama u vezi takozvane NSATU aktivnosti NATO-a. Prvo, gotovo niko ništa ne govori o svim ostalim prijedlozima u paketu koje je predsjednik Anušić objašnjavao itekako na raspravama u Hrvatskom saboru. Primjerice, sudjelovanje Hrvatske u sklopu aktivnosti NATO kopnenih snaga, poljska borbena grupa, Litva, Mađarska, Bugarska, potom sudjelovanje u KFOR-u na Kosovu, može ići čak do 200 ljudi, Irak, maksimalno do 10 ljudi u iduće dvije godine, Sea Guardian u Sredozemlju koji se odnosi na zaštitu pomorske sigurnosti, zatim protuminsko djelovanje Sredozemlje, Jadransko more, Inherent Resolve operacija, borba protiv ISIS-a. Do 3 hrvatska vojnika, EUNAFOR Atalanta, do 25, dakle svjetski program za hranu, pružanje pomoći u operacijama Europske unije. EUNAFOR Med Irini, Libija. Irini narodi, UNIFIL, Libanon, sada 3 pripadnika, Zapadna Sahara, Indija, Pakistan. Sve su to činjenice i aktivnosti koje nam govore, zatim i borbene skupine i tako dalje, koje nam govore da ovim odlukama u paketu hrvatska vlada uz stručnu procjenu glavnog stožera Hrvatske vojske šalje već godinama hrvatske vojnike kako bi pridonijeli miru i sigurnosti u svijetu. Bilo da je riječ u okviru UN-a, u okviru NATO-a, u okviru Europske unije, nekih posebnih koalicija. Dakle, naša politika godinama se svela na onu rečenicu da smo godinama 90. bili primatelj sigurnosti. Bila smo zemlja u kojoj su Ujedinjeni narodi, Europska unija i ostali slali neke svoje misije da bi vodili računa o sigurnosti kod nas. I mi smo prošli jednu veliku tranziciju zahvaljujući silnoj ekspertizi hrvatskih vojnika i naših oružanih snaga, da to nevjerojatno jedinstveno neprocjenjivo iskustvo koje smo nažalost imali zbog agresije velikosrpskog Miloševićevog režima u Domovinskom ratu, a zahvaljujući činjenici da su naši časnici baš to prošli, od primatelja sigurnosti dođemo u poziciju pružatelja sigurnosti. Dakle, to je širi okvir na koji se moramo podsjetiti. To je broj jedan. Broj dva, UNSATU, dakle, to je NATO-ova aktivnost, potporna, logistička i osposobljavajuća za Ukrajinu. Dakle, nije za Australiju, nije za Novi Zeland, nije za Brazil. U ima radi Ukrajine, nema radi neke druge zemlje. Je aktivnost koja se događa, kao što znamo, van teritorija Ukrajine. To su potvrdili i ključni ljudi ove komunikacije u našem javnom prostoru iz samoga NATO-a.
I budući da je ta aktivnost potporna, da pravno mišljenje pravne službe NATO-a kaže za sve, svima je to bilo zanimljivo saveznicima, da li ovakvom aktivnostu mi na bilo koji način ulazimo u oružani sukob s Rusijom, ona kaže ne, ne ulazimo u sukob s Rusijom. Dajemo potporu žrtvi. Ne postajemo zaračena strana. Pružamo potporu žrtvi agresije Ruske na Ukrajinu. Neovisno insatu aktivnosti koju je usput budi rečeno prihvatio ime Hrvatske Milanović na samitu u Washingtonu prije 3 mjeseca povodom 75. obljetnice Saveza, jedna od najvažnijih odluka u završnoj deklaraciji u točci 15. Mi smo u zadnje 2,5 godine kao država bilateralno dali 11 paketa pomoći, vojne pomoći Ukrajini. Da li netko u Hrvatskom saboru od oporbenih zastupnika, da li neko u hrvatskoj javnosti misli da je tolika količina vojne pomoći koju je Hrvatska dala Ukrajini u protekle 2,5 godine, a donosili smo odlukama hrvatske vlade, otišla u Ukrajinu, recimo, hrvatskom poštom? Je li ona otišla u Ukrajinu DHL-om? Je li otišla FedEx-om? Kako je otišla? Pa otišla je tako da smo koristili potporu naših saveznika da se ta vojna pomoć, koja nije deklaratorna, nego vrlo konkretna, preveze u Ukrajinu. Ako UNSATO aktivnost NATO-a ima svoj smisao da pomogne žrtvi agresije, kako da joj pomogne, da obučava vojnike i da joj pomogne sa dodatnim vojnom opremom i naoružanjem, vjerojatno ta aktivnost koja se izbiva van Ukrajine, izbiva se u članicama Saveza, to je navedeno, ne može jasnije biti u našoj odluci koju predlažemo Saboru, hrvatski vojnici idu isključivo na teritoriji saveznica u NATO-u. Ukrajina nije članica NATO-a, naš vojnik, naš časnik, dva koja je predložio glavni stožer, idu u Njemačku, kao što je rekao Grlić više puta, u Wiesbaden, koji je u Hessenu, koji je dalje od Ukrajine nego što je Zagreb. I tu sve završava. Naši ljudi idu zbog potpore, logistike, u aktivnost NATO-a, na teritoriju država članica NATO-a, samo dvoje, ukupno će misiju imati možda do 700 pripadnika. 700, mi šaljemo samo dva. I to u Njemačku. Dakle, razotkrivanje prve velike manipulacije i laži o kojoj su se radile ankete, nema slanja hrvatskih vojnika i časnika u Ukrajinu. Niti tko to predlaže, niti se to može dogoditi, niti se, kao što Kissinger Petrov kaže, može dogoditi mic po mic, ne može se dogoditi. Imamo u vlastitoj odluci takozvano nacionalno ograničenje ili caveat, koji expressis verbis na papir stavlja odluku Sabora, hrvatski časnik, sudjeluje aktivnosti UNSATU, ali ide samo na teritoriju saveznica. Točka. Dakle, to je istina.